Dakle, samo vi plešite. Lijepo, samo mi je žao da nema više momaka, da cure moraju same plesat. Samo da ja najavim, doću ja dolje s vama plesat. Evo, čuli ste Branka, a sad ćete, ona je do sada bila kao back vokal. Ma, Mirna i ja pričali kako je ovo sve daleko, kako su to velika prostranstva. Ja došao u Australiju i u svakom gradu u kojem sam bio, našao sam bar dvojicu, trojicu Našićana ili koji žive tamo oko Našica s kojima sam se poznavao. Ja bih ih sve pozdravio, kojima sam se osobno javio, ili da vidim možda ako još neko dođe, nek mi se javi. Zapravo, za nas Hrvate je svijet jedno veliko globalno selo. Svi se znamo, svugdje gdje dođemo imamo nekoga, jel tako? E, pa upravo njezinog oca, jel, ko je tvoj iz razbojišta tamo? Tata iz razbojišta, razbojište je blizu Našica. A otkud je mama? Iz Zagreba. Mama iz Zagreba, evo ga, to je negdje moja sudbina bila slična. Ja sam isto oko Zagreba se oženio, a mi smo šokci na cijeni. Pa evo, poslušajmo Jelicu Gal. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Jedna je ruža procvala, a zaspala. Jedna je žena na vratima noć čekala. Najljepše ptice su pjevale sve za tebe. Zvijezde sa neba su padale, ti ne dođe. Hey!
vruće, Đuro, je vama vruće, toplo. A može još malo vrućnije? Može, može, dobro, dečki, ajde idemo. Ajde svi zajedno, Ružo Hrvatska! Woo! Hvala svima i izdoluje. Hvala vam najljepša.
Evo mene da vas na kraju.